Dakle, cvječarnice i cvječarnice na groblju nedjeljom ne smiju raditi, pa ako poželite obići svoje najmilije, ne možete im ni svijeću zapaliti, možete i nad njima i nad sobom samo plakati. Ali nakon toga se uvijek možete utješiti u kladionici pokraj groblja, jer ona naravno može raditi. Staviš sve na hajduh, pa se se riješuje brige i novaca.